Jedan od nezaobilaznih romana suvremene hrvatske književnosti koji je obilježio mnoge ratne i poslijeratne generacije, Hotel Zagorje Ivane Bodrožić, napokon na kazališnim daskama. Predstava će premijerno biti izvedena 14. veljače u kazalištu Gavela, a iza projekta stoje Anica Tomić i Jelena Kovačić. Priča o odrastanju prognane vukovarske djevojčice koja izbjegličke dane provodi u zgradi bivše političke škole u Kumrovcu bila je samo povod za mnogo širu priču koju će nam ponuditi redateljica Anica Tomić. Ona je večeras naša gošća. Dobro večer i dobrodošli u Vijesti iz kulture. Dobro večer. Dakle, djevojčica iz romana, osim što živi svoje najintenzivnije dane djetinjstva u blagorečeno vrlo specifičnim uvjetima, čeka svog oca koji je zapravo nestao na Ovčari. Vaša priča ide puno dalje od hotela Zagorje i itekako zadire i u današnje vrijeme. Da, u stvari zapravo jedno od prvih pitanja kada smo mi krenuli taj roman raditi, kada je pala odluka da se zapravo radi roman, bilo je na koji način taj roman je i danas aktualan i koje su sve te perspektive koje mi danas možemo uhvatiti iz tog romana, a da pritom se ne bavimo samo generacijom koja je doživjela i naraštajima, nego da se zapravo počnemo baviti generacijom koja je naslijedila taj roman, i to ne samo na razini priče, nego i na razini onog političkog, ekonomskog, socijalnog, duhovnog i filozofskog što zatičemo u našem društvu. I jedna od zapravo prvih pretpostavki je bila što taj roman danas znači i kako ga ispričati i koje su to generacije koje će ga ponovno usvojiti. Perspektiva djevojčice u romanu je vrlo specifična, ona je marginalizirana i ona kao takova zapravo ima potpuno jedno drugi rakurs i svjedočenje najbolnijih i zapravo najtežih tema koje smo mi pokušale kroz ovu jednu formu zapravo ispričati i na neki način prikazati da smo cijelo vrijeme u jednoj repeticiji istoga koja se ponavlja i zapravo taj nekakav post-stres ratni nije nužno vezan samo uz rat, nego je vezan zapravo u sve neriješene traume koje su zapravo zatečene na ovim našim područjima. Roman ima vrlo razgranatu strukturu, dakle prati 7 godina života jedne djevojčice i to ne samo u Kumrovcu, nego na različitim lokacijama. Kako ste to riješili na pozornici? Pa jedna vrlo bitna odluka je bila zapravo kako onaj ironijski diskurs kojeg Ivana Bodrožić tako sjajno ima u romanu i sve te silne rukavce i zapravo količinu godina i zapravo mjesta toponima koje ona mijenja primijeniti na sceni i zapravo donijela sam jednu odluku da radimo neku vrstu interno nazvanog hibridnog stand-upa koji je zapravo jako otvoren i interaktivan sa publikom i koji zove publiku da sudjeluje u njoj, a unutar toga se zapravo isprepliče priča koja nas kroz sadašnjost opet stavlja u prošlost i ponovno nas zapravo baca i u neku budućnost. To je sa jedne strane. S druge strane, naravno, odlučile smo koristiti fotografije i to korpus fotografija koji nije samo vezan za Kumrovec i za političku školu, nego kao što će i vaši gledatelji, da sad sve ne otkrivamo, vidjeti još jedan dio fotografija koji zapravo tek jako introspektivno zapravo odvuku priču na samu tu djevojčicu. Ansambl je isključivo ženski, to je bila vaša odluka, iako u romanu ima i muških likova. Evo što ste time željeli zapravo. Pa zapravo nekako žene su u ratu uvijek na margini, a s druge strane muškarci uvijek odlaze i ratuju još od svih ratova. Žene su te koje su hraniteljice, koje su braniteljice i čuvarice i one nevjerovatno veliku ulogu odigravaju u tome da te krhotine života zapravo pokušavaju skupiti. Mi smo odlučili kroz 8 ženskih priča zapravo skupiti niz tih likova koje Ivana u romanu ima i zapravo kroz nekakve njihove priče i njihova direktna obraćanja pokazati koliko je snažan i moćan taj glas žene koja se zatekne u takvim prostorima i u takvim vremenima. I s druge strane, ja nekad kažem da je to ono materializirani matrijarhat, zato što s jedne strane žena i danas u ovim trenucima kada možda nije tako aktivna i vidljiva itekako zapravo održava ono unutarnje, a s treće strane mi je zapravo bilo bitno i pokazati kako je jaka i snažna ta ženska energija kad se konsolidira, pogotovo vidjet ćete na sam sceni kada izviđačice zapravo konsolidiraju svoju energiju i svojom odlukom i svom hrabrošću zapravo zastupaju ne samo svoje vlastite priče, nego i cijelu tu jednu priču koju radimo zapravo ne samo za budućnost, nego i za sve one ljude koji su to preživjeli. I evo za kraj, i sami ste već spomenuli, dakle sve upotpunjuju autentične fotografije Kumrovca koje ste snimili, ako se ne varam, upravo za ovu predstavu. Da, inače ta škola koja je zapravo ironično nazvana Hotel Zagorje bila je zapravo elitna politička škola
škola u kojoj se zapravo školovao komunistički kadar i zapravo masa današnjih političara i tako dalje završila je upravo tu školu i ona je danas jedno zapušteno betonsko zdanje iz kojeg je sve pokradeno, čak su se trgale stvari s krovova i preprodavale i da i ona je zapravo neki primjer kako se kroz jedan takav arhitektonski blok simbolično devastirala jedna zemlja s jedne strane, a s druge strane i neke ideje i neka vjerovanja koja su postojala u ovim vremenima. Tako da nam je na simboličkoj razini bilo jako bitno da je to tvrdo arhitektonsko zdanje koje danas impozantno uđe direktno u predstavu. Anice, hvala vam lijepo na razgovoru. Hvala. Evo još jednom premijera, dakle 14. veljače. Hvala.